Dragi građani, zločinačka organizacija iz vlade nam opet radi o glavi. Zadnjim izmjenama zakona o prostornom uređenju, Sabor gubi moć kod donošenja prostornog plana Republike Hrvatske, bilo onog kopnog, bilo onog morskog dijela, a ta moć za donošenje svih odluka pada na vladu, odnosno premijera. Jer članovi vlade su samo poslušnici premijera Andreja Plenkovića, kao što znamo. Naime, u prijedlogu vladajuće stranke upravljanje pomorskim dobrom temeljilo bi se na strateškom planu upravljanja i gospodarenja pomorskim dobrom i morskim lukama koje donosi Vlada Republike Hrvatske, a s kojim svi planovi upravljanja pomorskim dobrom moraju biti usklađeni. Srednjoročna i dugoročna strategija razvoja i budućnosti obale, kao što su definiranje i proširenje plaža, pješačkih i biciklističkih staza, luka, privezišta, marina, donosi se nacionalnim planom, a sve to vlada želi donositi sama, bez utjecaja predstavničkog tijela ili konzultacija s lokalnom samoupravom, općinama, gradovima ili pak bilo kakve javne rasprave i utjecaja javnosti. Stoga, odluku o mogućnosti gradnje ili davanja koncesije na pomorsko dobro na vrijeme od 50 godina donosit će vlada na temelju državnog značaja, a da je nešto državno značajno može odrediti sama vlada, bez Sabora. Jedino u slučaju davanja koncesije duže od 50 godina Sabor bi se nešto pitao. To je skandalozno i nedemokratski. Stvar je i mnogo opasnija od toga, jer se izmjenama drugog zakona, Zakona o pomorskom dobru, želi omogućiti jedan pravni presedan, a to je stavljanje založnog prava na pomorsko dobro. To znači da nakon što se nekome da koncesija, bilo to za marinu, uzgajalište školjaka, luku ili nešto treće, da se na takvo zemljište, odnosno česticu, može staviti založno pravo. E sad, što je veliki plan iza ovakvih izmjena zakona? Plan je taj da će velike korporacije i moćne banke iz Europe, ali i svijeta, dolaziti u Hrvatsku, da će u zamjenu za novac ili kredit upisivati svoje hipoteke, odnosno založno pravo, na onaj dio hrvatskog pomorskog dobra koji je nekome ranije dan u koncesiju, da će na taj način kontrolirati ogromne količine zemlje uz more i samo more. Oni koji imaju založno pravo imaju odlučujuću ulogu u biranju novog ili sljedećeg koncesionara nakon što prva koncesija istekne. Nakon što banka, dakle, jednom stavi založno pravo, ona će određivati mnogo toga, odnosno upravljat će koncesijom, što je sam po sebi jako zanimljiv institut. Upravljanje koncesijom znači da će banka, ne država koja je omogućila takvu koncesiju, određivati tko će biti eventualni nasljednik koncesije, ako onaj prvi koncesionar iz nekog razloga više ne može zadržati to pravo. Po definiciji, cijelo more i najmanje 6 metara od mora, uz sve pripadajuće objekte i nekretnine koje su potrebne za funkcioniranje korištenja mora, spada pod pomorsko dobro. Sve to sada će biti predmet mešetarenja. To znači da ako netko dobije koncesiju i recimo bankrotira sa svojim projektom ili ga prodaje, banka će predložiti tko bi trebalo biti sljedeći koji će dobiti koncesiju. Na ovako vrlo podmukao i perfidan način, Hrvatska se nalazi u situaciji da izgubi prvo kontrolu upravljanja nad velikim dijelom hrvatske obale, naravno najboljih dijelova, najljepših, a nakon toga i vlasništvo nad tim istim prostorom. Jer uz ovakvu izdajničku politiku i trendove u zapadnom svijetu, samo je pitanje vremena prije nego će se apsolutno sve privatizirati u korist velikih banaka i korporacija pod teretom sve veće planine neotplativih dugova. A ovo je naravno i sigurnosni problem, jer tko zna kakve investicije će nam doći, znajući opće stanje u zemlji i naše institucije, lako možemo pretpostaviti da se tu otvara ogroman prostor za koje kakve manipulacije i malverzacije. Naravno, na korist korumpirane vladajuće klike. Kontrola teritorija naše obale bio je san i misija mnogih stranih sila kroz našu povijest, kao što znamo. Unatoč tome, uspjeli smo sačuvati svoj identitet i svoje vlasništvo i svoju zemlju, a sada nam opet strane sile preko domaćih izdajnika žele oduzeti našu obalu. Nemojmo im to dozvoliti, pokažimo da smo svjesni blaga koje posjedujemo i ne dajmo da nas itko više manipulira i iskorištava. Hrvatska obala urođeno je pravo građana Republike Hrvatske i tako mora ostati.